U osnovnoj školi Blag Zadre obnovljene su sve učionice te je u njih dovedena topla voda. Opremljene su informatičke učionice, sanirani učenički toaleti, izgrađene su i opremljene prostorije za produženi boravak te je rekonstruirana kanalizacijska mreža. No djeci se najviše dopadaju sanirana vanjska igrališta. Kao što vidite, veliko veselje. To na prvom radost dječija, zato to sve i radimo. Grad je dao prednost podizanju standarda, učionice, sve učionice su obnovljene, sređene, vidjet ćete ih unutra, jer tamo se ipak svakodnevna nastava. E sad počinjemo malo, jel tako, podizati standard i naše dvorište i sve aktivnosti, tako da za nas su došli lijepi dani. Osnovna škola Blag Zadre, koja broji 246 učenika, obnovljena je 2003. godine. No nakon 18 godina potrebna je energetska obnova školske zgrade, koja je ukupne veličine preko 4000 četvornih metara. Zbog zapuštenosti niza godina imamo jako puno posla pred nama i jako puno sredstava koje ćemo morati investirati. U protekle ove nešto više od dvije godine, dakle, grad Vukovar je 5 milijuna kuna uložio u podizanje pedagoškog standarda za sve osnovne škole na području grada Vukovara. Konkretno, evo, u osnovnu školu Blago Zadru, u kojoj se nalazimo, 2 milijuna kuna. Kako i priliči kada se dođe u goste, danas smo djeci darovali kvalitetne setove za badminton, kazao je Penava. A osim toga, grad Vukovar daruje i djecu rođenu na dan grada, kojih je ove godine bilo dvoje. To je jedna lijepa tradicija koju smo uveli prije koju godinu sa onom poznatom natpisom, onim hashtag volim Vukovar, kako se zove, Benkica, čini mi se taj dio body, taj dio odjeće, evo, s kojim darivamo, naravno uz poklon bon i sve drugo, cvijeće, buket, što kako i priliči već događaju. Naravno da nam je drago i da ta djeca koja su rođena na 3. svibanj dijele zapravo svoj rođendan sa rođendanom, odnosno danom grada Vukovara. Grad Vukovar nastavit će brigu o školstvu, radit će na podizanju pedagoškog standarda, te će učiniti sve kako bi se mladi naraštaji mogli kvalitetno razvijati, jer djeca jesu budućnost našega grada, zaključio je Penava.